Čestitam vam dan grada. Dan grada i dan župe bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Dan našega grada prilika je, ali i potrebno je, osvrnuti se na neke važne stvari koje su se dogodile, a ostavile traga na gradu i njegovim ljudima. U nepredugoj povijesti od svojih vojničkih dana Friedrichsdorfa, pa kroz razvoj obrta, trgovačkih djelatnosti, do današnjih okvira postavljenih u neovisnoj Republici Hrvatskoj i Domovinskom ratu, nakon brutalne agresije i nezapamćenih razaranja ljudskih i gospodarskih resursa, zadnjih nekoliko godina grad ponovo snažno izgrađuje i vraća izgubljenu dušu, ali i mijenja i vizuru i ruho. Osobno sam ponosan na svaki pozitivan iskorak, a sretan jer od zaboravljene destinacije na razmeđi zapada i istočne Hrvatske, Nova Gradiška sa gospodarskom zonom svakim danom postaje magnet za ulagače i prostor za nove ideje, a grad i njegove ulice uređen prostor za ugodniji život građana. Za te i takve promjene zaslužni su ljudi, često pojedinci, sa silnim naporima koje ulažu. U tome smislu čestitam Vinku Grgiću, saborskom zastupniku i gradonačelniku Nove Gradiške, na dosadašnjim rezultatima i želim mu sve dobro i ekspanziju u svakom smislu i nadalje na dobro svih građana Nove Gradiške. Winstona Churchilla, koji se odnosi na takve rijetke ljude, koje ćemo danas ovdje gledati kao nagrađene, ali se to odnosi i na one istinske branitelje koji su dali svoj snažan obol za mir ovoga grada i ovih prostora. Otvaram citat. Nikada još tako puno ljudi, nije tako malom broju ljudi dugovalo tako puno. Čestitam vam, a svima vama i slušateljima Radija Nove Gradiške, čestitam na dolazeći blagdan Božića i želim sve dobro u novoj godini. Hvala lijepo.